Reka nikada nije bila zagađena jer nije imala od čega da bude biti zagađena. Mogla je da bude zamućena od nekoga kamena koji upadne u reku. Evo vidjeli ste na ovoj trasi ovdje da je reka očišćena. Što sam ja u skladu sa zakonom imao u ugovoru sa Srbija vodama i sa direkcijom za prirodu. Zaštita životne prirode koja je dala rješenje da je investitor dužan da po završetku radova očisti rijeku i da dovede u prvobitno stanje, kao što vidite da je rijeka očistena i teče svojim tokom. Naravno je da ovaj kamen mora stići na ovlikoj nizbrdici u rijeku i da se zadrži u tome kortu. Želim da kažem da rijeka nikad nije bila zatvorena i njezin tok spriječen, a tačno je da je bio kamen koji je upao u korito, koji je sada vraćen u prvobitno stanje gdje sami vidite, i mnogo mi je drago što ste došli da uvjerite da vide građani da nije došlo ni do kakve zastoja, da se vratilo sve u prvobitno stanje.